Cijenjeni gledatelji Zrinski TV, srdačan pozdrav u našoj rubrici na KBS. Danas razgovaramo sa Nemanjom Bilbijom. Nemanja, hvala na izdvojenom vremenu za Zrinski TV. Dobar dan, hvala vam. Nemanja, u utakmici sa ekipom Sarajeva nisi bio u sastavu, naravno zbog prije žutog kartona. Kako je bilo pratiti utakmicu sa tribina, a ne biti na terenu? Na tribinama mislim da je uvijek teže biti i gledati svoje prijatelje kako igraju, kako se bore za pobjedu. Mislim da svaki igrač koji je dole na terenu i koji je na tribinama je velika razlika i žao mi je što nisam mogao da pomognem u ostvarivanju cilja da se što više približimo tom prvom mjestu. Ostaje žal za pobjedom s obzirom da smo imali prednost od 38. minute do 73. minute kada je Fanimo postigao gol za izjednačenje. Moje mišljenje je da smo trebali pobijediti tu utakmicu po svim parametrima, zato je fudbal takav kakav jeste i Fanimo je ušao, Fanimo je stvarno jedan dobar igrač i postigao je taj pogodak i ostavio stvari na tabeli takvim kakve jeste. Kada je u pitanju tvoj učinak u dresu Zrinskog, on je zaista fantastičan. 61 postignut gol, 37 asistencija, 3 titule prvaka sa Zrinskim. Ima li možda neki trenutak koji ti je ostao u najboljem sjećanju kada je u pitanju Zrinski? Jednom sam rekao, kada sam dolazio ovdje, stvarno sam došao na mala vrata i nisam ni sumnjao da nisam mogao da pretpostavim da će biti ovako, evo, 5. godina uspješno, da će biti toliko golova, toliko radosti, toliko titula, europskih utakmica i naravno da sam prezadovoljan sa svojim učinkom u Mostaru. Što se tiče lijepih trenutaka, stvarno je bilo dosta, evo, kada bi mogao da izdvojim možda i ta prva titula gdje sam stvarno došao tu i nakon par mjeseci sam osvojio tu prvu titulu i naravno od europskih utakmica koje su stvarno bile i velike i to mislim da je Olimpija je jedna stvarno i teška utakmica i zahtjevna i mislim da i nju isto mogu da izdvojim, kao naravno i svoj učinak protiv Veleža ovdje i cijele ekipe, naravno ta je isto jedna jedinstvena utakmica gdje ostaje urezana u sjećanju. Evo, kada su u pitanju tvoji nogometni početci, oni su sigurno vezani za oca koji je također bio nogometaš, otac Milorad. Zanimljivo da si ti bio na vjenčanju svojih roditelja koje je održano upravo na stadionu. Da, zanimljivo gdje su moji roditelji imali vjenčanje na gradskom stadionu, ja sam bio svjedok tom vjenčanju i moji početci su naravno na gradskom stadionu uz oca Milorada gdje sa 6 godina sam stvarno krenuo sa tim treninzima, sa odlaskom na stadion i ljubav prema fudbalu sam naslijedio od oca. Malo više o tim nogometnim početcima, sjećaš li se možda prvog trenera, prve neke utakmice službene? Pa evo, stvarno dosta trenera su me vodili i u tim omladinskim pogonima i sve, ali naravno da prvi trener ostane u sjećanju u prvom timu gdje Vlado Jaković mi je stvarno dao tu veliku čast, veliku šansu da zaigram za prvi tim i gdje sam od prve utakmice uspio da ostvarim to što sam sanjao da postignem pogodak i da nastavim nekom dinamikom da igram i zahvalan sam na tome. Dobre igre u dresu ekipe Borca bile su razlog za tvoj transfer u ekipu Vojvodine gdje si proveo po ugovoru 4 godine, no 2 puta si bio na posudbi u ekipi Borca. Jeste, nakon godinu i po 2 dana u prvom timu Borca otišao sam u Novi Sad. Iz ove perspektive to me možda... Jesi možda prerano otišao, s obzirom da si imao 20 godina, da? Dobro, prerano, da ili ne, to je sada za neku drugu procjenu, ali mislim da nisam pogriješio jer me stvarno i ojačalo i sve i neke druge poglede sam imao i na život i na fudbal i na sport i na kolektivno. Tako da odlazak u Novi Sad, 4 godine, 2 pozajmica u Borcu. Dosta trenera je se stvarno promijenilo, kod jednog standardno se igra, europske utakmice, kroz 15 dana dođe smjena i nisam u kombinacijama, tako da to je sve život, fudbal, sport i mislim da nisam, iz ove perspektive mislim da nisam pogriješio. U neformalnom razgovoru prije samog intervjua rekao si mi da te trenirao Marko Nikolić u ekipi Vojvodine, moramo njega spomenuti. Pa ti početci, da, tamo u Novom Sadu i Vojvodini mislim da stvarno jedan jako dobar trener po svim segmentima. Naravno sad je i u Ligi šampiona Lokomotivi, tako da Lokomotivi Moskvi, tako da mislim da je stvarno jedan jako dobar trener i taktički i fizički i sve i priča sa igračima.
Jer nisam toliko bio ni kod njega standardan, ali sam bio zadovoljan, eto. Mislim, to je stvarno ono, rijetkost. Nakon Vojvodine odlaziš u ekipu Sarajeva s kojom osvajaš naslov prvaka. Jedan period stvarno turbulentan za mene, poslije Novog Sada, odlazak u Sarajevo, gdje u Banja Luci stvarno nisam poprimio simpatije, ajmo reći, što sam otišao u Sarajevo. Poslije tog teškog perioda dolazi kup i dolazi titula, gdje stvarno 2 godine, kako god, ne mogu ni zaboraviti ni Sarajevo, ni grad, ni fudbalski klub Sarajevo, tako da stvarno jedno lijepo iskustvo i u Sarajevu. Nakon Sarajeva bilo još nekih ponuda, no ipak se odlučio otići u Split, u kojem se zanimljivo nisi puno zadržao. Bilo je par ponuda, međutim ta je bila nekako najrealnija i najbliža i porodici i prijateljima, tako da sam otišao. Međutim, desilo se šta se desilo. I u klubu i sve. Jeste određeni problemi. Došao sam u klub gdje stvarno financijski situacija nije bila, igrači su dolazili, odlazili nakon par mjeseci. Tako sam i ja, nažalost, 8 mjeseci provedeno u Splitu. Vežu me lijepe uspomene, lijepa prijateljstva, ali što se tiče sportske strane, mislim da ne mogu reći korak unazad u karijeri, ali stvarno sam bio, ajmo reći, na nekom novom početku. Novi početak je, znači, slijedio transfer u Zrinski. Kako je uopće došlo, sjećaš se možda kako je došlo do transfera u Zrinski? Pa jeste, onda sam otišao za Banja Luku gdje nisam imao kluba, nisam imao puno nekih kontakata, s obzirom da nisam igrao u taj period u Splitu. Kontakt je bio i prije za Zrinski, jer gospodin Danko Šulenta i prije Splita imali smo neke kontakte za dolazak, međutim tada nije bilo suđeno. I evo, kod Vinka Milinovića, trenera, kontakti su uspostavljeni i došao sam ajmo reći ponovo na mala vrata u Mostaru, Zrinski. I ostala istorija. Zanimljivo da si 4 godine, odnosno 4 sezone za redom osvajao naslov prvaka i 1 sezonu sa ekipom Sarajevo, onda 3 titule sa Zrinski. Da, jedan veliki uspjeh, malo ko se može s tim pohvaliti, ja se mogu pohvaliti i mislim da stvarno sve za neku pohvalu. Evo, malo o samom životu u Mostaru, znamo da dolaziš iz jednog lijepog grada, Banja Luka je zasigurno lijep grad, no lijepi grad i Mostar, kako se snalaziš u Mostaru? Pa, porodica i ja smo evo tu u Mostaru, da mi nije bilo lijepo ni prije odlaska u inostranstvo u Koreju, mislim da se ne bi ponovo ni vratio ovdje. Tako da nijedan problem nisam imao za evo 5 godina u Mostaru što se tiče van nogometa. Jest, van nogometa nisam imao nijedan problem. Život, ljudi su me primili sve na najbolji mogući nivou. Spomenuo tu epizodu u Južnoj Koreji, bio si u ekipi Gangwona, 8 nastupa, 3 gola. Ta statistika nije loša, no brzo se vratio ipak. Da, odlazak u toliko željeno inostranstvo, toliko željenu neku za drugim izazovima, jer sve ovo oko Evrope je slično nama ovdje. Otišao sam u Koreju, stvarno jedan drugi nivo i života i drugi nivo organizacije. Dok nisu porodica došla, supruga Sanja i Jakov, bilo je stvarno onako malo teško, i vremenska razlika i život i sve. Početak jako dobar, pobjede, međutim neka situacija je bila koja možda nisam nija mogao da utječem na to, gdje nisam jednostavno bio u kadru. Da, nisam bio u prvom planu. To bio problem sa strancima isto? Pa mislim da nije problem s strancima, jer 3 stranca mogu i 3 stranca su bila, tako da što se tiče toga, oni su to po zakonu, ako može 3 stranca, 3 su. Ili će biti 2 stranca, ili 1. Desilo se šta se desilo, nisam imao nisam imao probleme što se tiče ni treninga, ni trenera, sve sam imao najbolje moguće uslove. Do tog play-offa gdje sam opet počeo da igram, gdje sam opet imao neku statistiku, međutim nisam se zadržao i ponovo sam se vratio u Mostar. Nastavio sa golovima u dresu Zrinskog. Evo, kada je u pitanju ova situacija koja je aktualna u posljednje vrijeme, to je pandemija koronavirusa koja nažalost utječe na svakodnevni život, tako naravno i na sportski. Kako ti gledaš na cijelu ovu situaciju koja je još još je kraj? Mislim da je jedna jako teška i specifična situacija i što se tiče i treninga i utakmica, mislim da je to neki
druge su utakmice kad nema publike. Ne samo na fudbalu, nego na svim sportovima. Tako da jedva čekamo da se vrati publika na teren jer i zbog njih igramo. Evo, vrijeme je da se posvetimo malo pitanjima naših čitatelja. Evo, Damir Kuzman, je li vrijeme za prvi pogodak na pecari u dresu Zrinskog i samo neka ti Bog da zdravlja i što manje kartona, kapa do poda i svaka ti čast veliki majstore, ti nisi zaslužio samo novi ugovor nego i kip ispred kosače. Damir Kuzman pita hoće li biti prvo pogotka na pecari. Prvo da samo pozdravim sve i gledalce i što će gledati i naravno ko je postavio pitanja da sad pojedinačno ne pozdravljam. Jedna stvarno informacija gdje stvarno i ja nisam mogao vjerovati da nisam postigao gol na pecari. Jesam na evropskoj utakmici protiv Ludogoreca, ali nisam širokom, tako da nadam se da može biti sad u subotu i sve ću dati, potrudit ću se da postignem i naravno da pobjedim utakmicu. Najprije pozdrav i pohvala za ovu stvar što radite. Moje pitanje za Nemanju, je li svjestan i šta mu predstavlja činjenica da je ljubimac navijača i jedan od najboljih igrača u povijesti Hrvatskog športskog kluba Zrinski, osjeća li kao takav ikakvu odgovornost? Odgovornost i pritisak naravno da uvijek postoji, jer kad smo na ovakvom nivou stvarno i mora biti. Znači, da nema toga onda stvarno ne bi bilo... To možda tjera i naprijed. I jeste, da. Samo, izvijem, prvi dio. Da, evo, znači, je li svjestan što mu predstavlja činjenica da je ljubimac navijača? Pa da nisam svjestan, možda ne bi iz utakmice, iz treninga u treninga borio se, radio da što bolje bude i po klub i po mene, tako da mislim da sam dosta toga svjestan i hvala im na tome. Evo, Fair Play stranice, hvala za dosadašnji doprinos rezultatima kluba. Koje mlade igrače Zrinskog smatraš perspektivnima i kandidatima za prvu postavu? Da, dosta stvarno igrača ima i mladih i sve, ali morao bi dvojicu da izdvojim. Jedan je otišao na pozajmicu u Posušje, Blaž Bošković, gdje stvarno je dečko radan, sluša savjete, hoće da popravlja i evo vidim da mu lijepo ide vamo i nadam se da će se vratiti sa pozajmice još jači i sa dosta utakmica u nogama i naravno našeg malog Bašu gdje je stvarno veliki potencijal i volio bi da ako ništa i mene naslijedi da napravi nešto. Igrate možda na sličnoj poziciji. Jeste, sve je to pozicije više manje, ali stvarno je perspektiva kluba i isto neka radi i sve će biti kako treba. Evo, Željko Marić, može li sastaviti trenutnih idealnih 11 Zrinskog? To je možda više pitanje za trenera. Je li plasman u Europu uspjeh ili samo utješna nagrada? Željka Marića zanima. Zavisi kako ko gleda, kad smo na polsezoni, dosta toga smo... Bili smo 6. Jeste, imali smo dosta bodova za ostatka, sad smo tu. Još smo mi u igri za titulu, ali mislim da san i igrača i navijača da svake godine barem jeste, da se borimo za titula i da izborimo Europu i da budu europske utakmice, jer stvarno, evo vidjeli smo i sada kakve utakmice i mi sami igramo, a i osjetili smo da imamo veliku podršku iz Mostara, a i iz Bosne i Hercegovine kad smo igrali protiv Apoela i protiv Olimpije. Da. Evo, Dario Suton, Nemanja Banja Lučka, legenda Mostara, zašto je napad Zrinskog toliko ovisan od tebi? Da si bio na terenu protiv Sarajeva, uzeli bi sigurno sva 3 boda, zato ostani nam zdrav, manje kartona, golova više, to ih će biti, idemo do pobjede protiv Širokog Veleža, Borca i sve do titule. Znači, zašto je napad Zrinskog toliko ovisan od tebi? Pa ne znam baš da je sad ovisan od meni, jer i kada sam otišao, dosta dobrih igrača je bilo i postizalo se pogodci i sve. Možda iz moje neke perspektive da možda malo više pažnje na mene se obrati, pa onda... Možda i su igrači više očekuju od tebe, da. I naravno i to. I možda moja sama prisutnost je neki plus za našu ekipu, naravno. Volio bi da smo sad isto pobijedili bez mene pa da dokažemo da nije to to. Da se može. Jeste, da se može. I naravno da se može. Tako da svaki igrač je i zamjenjiv i uz 100% neki angažman svako se naravno, da, može se do cilja. I naravno da u ovim utakmicama volio bi da pobjedimo, pogotovo što su ta 3 derbija idu. Ne znam se koja je ljepša utakmica. Da, evo, jedan dio smo odgovorili na ovo sljedeće pitanje. Filip Rajić, kakva su očekivanja za kraj sezone i šta vam je cilj? Veliki sportski pozdrav.
To su očekivanja. Pa očekivanja, svaka utakmica idemo na pobjedu, mislim mi ponavljamo se, ko ide na poraz, naravno, niko ne ide na poraz. Za ovakve utakmice se živi, za ovakve utakmice, za derbije, naravno da ima još publike, to bi, ja mislim, ova završnica Premier lige nikad ne bi bila ni posvećenija, a ni zanimljivija. Tako da mi imamo svoj cilj prije ovoga, znači drugog dijela, da izborimo Europu. Ako se ukaže prilika, ukazala se i prije Sarajeva i imamo još teoretske šanse za nešto više. Tako da... Još je 18 bodova u igri, da? Bodova u igri, međusobne utakmice su tu. Od sutra, evo, petak, subota, 3 derbija, pa bože moj. Biće zanimljivo u svakom slučaju. Goran Goca Josipović, najbolji trener s kojim je radio do sada u karijeri. Pa mislim da sam možda i odgovorio na početku da dosta stvarno dobrih trenera i od Roberta Jarnija u Sarajevu, Marka Nikolića u Novom Sadu, od Vlade Jagoća početka mog karijere do sadašnjeg trenera Jakirovića, tako da mislim svaki trener je na svoj način dobar, donio svoje, ali za nijansu možda tam šef Marko Nikolić gdje je stvarno... Opet igra Ligu prvaka, da. Ante Marić, najdraža pobjeda i najteži poraz u dresu Zrinskog. Možda smo odgovorili na najdražu pobjedu, ali najteži poraz u dresu Zrinskog. Samo supruga zna koliko mi je teško palo i promašen penal i ovdje poraz, a kasnije i ispadanje od Maribora. Ne. Ja sam otišao u Koreju, nakon 2,5 godine sam tek pogledao promašen penal, znači to mi se nije desilo. Znači nakon 2,5 godine sam ja gledao penal kako sam promašio, gdje stvarno nisam, teško mi je palo, to ja ne mogu opisati koliko je... Inače ti evropski porazi, evropsko ispadanje nekako najteže padaju. Pa jeste, ali evo i sad sam promašio penal protiv Apoela, pa smo nažalost ispali, ali taj penal mi je nekako... Najteže pao i stoji još i dalje tu stoji. Da, evo Ante Marić, također još jedno njegovo pitanje, najbolji suigrač u Zrinskom, trenutno i općenito. Veliki pozdrav i hvala za sve, jednom od najboljih i najborbenijih igrača u povijesti Zrinskog. Pa veliki prijatelj i veliki sve i na terenu borac, mislim da Slobodan Jakovljević koji je tu, evo, isto godinama i kada je na terenu, to je 100% svega, pa sad i u šali i u utakmici gdje je, 100%, jednostavno. Evo, već smo pričali, dosta pitanja se i ponavlja, Ivan Prskalo, je li vrijeme za uzimanje punog plijena sa Pecare? Pa odavno nije bio puno, da, pa nadamo se i mi, nadamo se navijači. Mislim da smo i u nekoj prednosti i psihološkoj, imamo dobre rezultate za sebe, pozitivan niz. Na kraju krajeva dobru igru, mislim da dobro igramo, tako da mislim da je i vrijeme, da. Isto tako prvo kolo protiv Sarajeva kada smo, to jest drugo kolo, gdje isto nije bilo odana pobjeda pa smo pobjedili. Evo, kakav je osjećaj utrpati Veležu 3 komada, zanima Darija Andačića i koja pjesma koja je već od Ultrasa najviše nosi ili gura dok igraš na terenu? Ima li neka pjesma i kakav je osjećaj postići 3 gola? Ja volim kad čujem igre do kraja, do kraja se igra naravno i 90 i neko se može pobijediti. Tako da koncentracija svih 90 minuta i ta igra do kraja mi stoji tu stalno do zadnjeg sudijskog zvižduka. Kakav je osjećaj dati 3 gola Veležu? To samo ja znam i mislim da je, ajmo reći, savršen. Znači, ne samo što je Velež u pitanju, nego što kada se zabije pogodak, mi živimo od pogodaka, ali naravno, jer ta utakmica je bila specifična gdje sam bio povrijeđen, koljeno u pitanju bilo gdje nisam trenirao 10-ak dana, nikako izašao sam na teren, 70 minuta, ali 70 pravi izbaje, na kraju ispostavilo se da je to bilo presudno. Evo, već jednim dijelom smo odgovorili i na ovo sljedeće pitanje, može li se do naslova ove sezone, već smo odgovorili pa nećemo se ponavljati. Završi karijeru u Zrinskom majstore, kad si ti na terenu, ja sam siguran 3 boda uvijek, Daniel Mrki Mandić. Dobro, to je neka observacija više. Pa da. To je, mislim da imam još za pokazati, tako da neću razmišljati o... Neću ti još slati u igračku mirovinu, no Zvonimira Čuljka zanima, planira li završiti karijeru u Zrinskom? Jako se lijepo osjećam, sve super po mene i porodicu ovdje u Mostaru, tako da
30 godina ima, mislim da mogu još dosta igrati, tako da o nekom završetku ne mogu ni pričati, tako da... Ali naravno jedna od opcija, da, naravno jedna od opcija, što da ne. Da. Evo, Robert Pavić može jedan deja vu protiv Veleža, znači hoće ponovno 3 gola protiv Veleža. Naravno, i navijači bi volili, ali ja bi najviše volio. Da. Marko Tunjić, najdraži gol u dresu Zrinskog, ako se baš jedan može izdvojiti. Da. Pa možda isto ovdje i protiv Veleža onaj bio isto kad sam došao tu prvu titulu i kada nisam ni fizički nisam bio ni spreman i tu sam utakmicu počeo i postigao sam pogodak i završilo 1:0. Jedan jako drag gol, pa svaki od 61 je stvarno meni poseban na svoj način. Radujem se i prvom i ovom zadnjem protiv Radnika što sam postigao na stvarno emocije gdje mi je svaki važan gol. Da. Ajmo susjed Nemanja, Ante Pavlović, pozdrav za Antu Pavlovića. Pozdrav za Antu. Stjepan Rozić, je li istina da si bio na probi u Hajduku? Ne. Dobro. Nisam imao ni kontakt, tako da. Marko Gusić, pozdrav Nemanja, ikon iz Zrinskog, evo već Jure Ladeka. Pozdrav. Hoćeš li karijeru završiti u Zrinskom, već smo odgovorili na to pitanje, znači mislim da smo završili ova pitanja naših čitatelja, simpatizera Zrinskog. Nastavljamo mi daljnji razgovor. Spomenuli smo jednom dijelu taj život u Mostaru, živiš tu sa suprugom, sinom Jakovom, kako se snašao u ulozi oca? Pa jako dobro, želio sam porodicu, dobio sam je i mislim da sam totalno drugačija osoba sa njima i bez njih, tako da kada su oni uz mene sve nekako i lakše i treninzi i mimo treninga se jednostavno kada vidim Jakova i Sanju kući mislim da je to, pogotovo Jakova. Banja Luka, Mostar, radili smo već neke usporedbe kada je u pitanju sami život i mentalitet ljudi. Koliko se ljudi u Banja Luci razlikuju od ljudi u Mostaru? Ima li neki razlika uopće? Pa mislim da nema, da je to sve isto. Evo, i sad je Borac u vrhu, mislim da je stvarno jedna tamo dobra euforija, atmosfera i da tamo može publika, mislim da je bio pun stadion. Tako da, što se toga tiče, jedino možda je samo ta klima koja je ovdje bolja i koja stvarno kogod dođe od igrača, prvo to primijeti pa onda ostalo. Kako provodiš slobodno vrijeme u Mostaru, imaš možda neki hobije? Pa slobodno vrijeme provodimo naravno uz porodicu, standardno imamo naravno oko Jakova, počeo je da ide u vrtić, sad je 3 godine, tako da mislim da sve je, mimo fudbala, sve je podređeno prema njemu. Spomenuli smo tvoju obitelj na početku emisije, otac Milorad i dalje radi u mladinskom pogonu Borca, sestra Tamara također bila je u sportu. Jeste, otac je trener u mladinskom pogonu i voli da radi sa djecom, voli da trenira, tako da mislim da i ja poslije fudbalske karijere neću mimo fudbala biti, tako da nije ni on i ima on svoj posao i koji voli. A sestra naravno isto je bila, međutim sestra je otišla na neku drugu stranu i uspješna je u tome. Spomenuo se jedan dio nakon karijere da ćeš ostati u sportu, no ne šaljemo te još u igračku mirovinu, no kada odeš zapravo prestaneš igrati nogomet, hoćeš li možda biti nogometni trener, vidiš se u toj ulozi? Pa evo, još je malo možda je prerano oko toga pričati, naravno da ću biti oko fudbala, oko sporta. Sad na koju ću ulogu imati, stvarno nisam razmišljao, ali da će biti fudbal i sport, naravno. Evo, moramo pozdraviti navijače Zrinskog koji su uvijek uz Zrinski, naravno velika su potpora Nemanji Bilbi. Jedna poruka za kraj razgovora za njih. Pa da budu i dalje uz nas, da budu kao što jesu, evo vidjeli smo i protiv Sarajeva, dali su nam podršku i mimo stadiona, pošto ne mogu na stadion. Igra je do kraja, naravno, mi ćemo do kraja se boriti, do kraja ćemo pokušati da napravimo te ciljeve što je klub stavio pred nas, treneri je naravno i navijači i da što bolje igramo. Zanimljiva je ta borba za naslov prvaka, zanimljiva je borba za europske pozicije. Sljedeća utakmica je u subotu sa ekipom Široko koja je u određenoj krizi s obzirom na odlazak velikog broja kvalitetnih igrača. To je možda bilo i za očekivati, no Pecar ipak je neugodan teren uvijek.
Prijašnjih godina smo imali smo Željezničar, Sarajevo i Zrinski koji su se borili. Evo sada tu je i Borac i Veleš koji stvarno igra jako dobro. Borac igra isto jako dobro. Gdje je nikad zanimljivija borba za Europu i za titulu, kao naravno i za ispadanje. Što se tiče utakmice u subotu. Utakmice u subotu, mislim da je jedan jako derbi. Ne možemo pričati o njihovoj krizi jer su samo par rezultata, jer on su u vrhu, on se bore za Europu, iako je otišlo dosta igrača. Imali su dobre rezultate, dobre pobjede, velike pobjede, tako da mislim da će biti jedna zanimljiva utakmica i nadam se dobra utakmica po nas. Moramo spomenuti opet navijače, znamo na Pecari kada bi Zrinski igrao, tada bi imao veliku potporu sa tribina, uvijek bila dobra atmosfera u tim hercegovačkim derbija, nažalost zbog ove situacije sa pandemijom neće biti navijača, koliko će vam nedostajati. Takav je stadion gdje kada je pun stadion stvarno je sjajna atmosfera i mislim da će ovaj hercegovački derbi kao i prijašnji, to jest u stvari ne prijašnji, nije bilo je publike. Gdje će nedostajati, jeste da, gdje će stvarno nedostajati i publika zbog te neke atmosfere, nekog naboja, ali eto. To je takva situacija. To je takva situacija, da se ne ponavljamo, korona je u pitanju. Na kavi se nosi naš naziv, ova rubrika, piješ kavu? Možda mogu reći da mi je i jedan porok ta kafa, pijem je dosta i uživam u njoj. Uspio si nagovoriti Slobodana Jakovljevića koji nije pio kavu do prije mjesec dana. Gledao sam intervju i uspio sam ga nekako nagovoriti da počne kafu piti i sad smo zaljubljeni u kafu. Nemanja, hvala ti na razgovor za Zrinski TV, želimo ti puno uspjeha, puno golova u dresu Zrinskog, možda da dođeš i do brojke 75, da se izjednačiš sa Krešimirom Kordićem koji je najbolji strelac Zrinskog u povijesti. Hvala vama i trudim se za utakmicu da pokušam. Ako se približim Kreši, bit će veliki uspjeh. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti i lijep pozdrav.